A junakinja naše sljedeće priče najbolji je primjer da se uz dobru organizaciju sve može stići. Uz svakodnevna predavanja na fakultetu i demonstraturu mlađim kolegama nađe vremena i za volontiranje u udruzi za terapijsko jahanje. Da njezino veliko srce nema granica prepoznali su mnogi, što je rezultiralo i nominacijom za ovogodišnji volonterski Oskar. Maja Vuga je bolja Hrvatska. Evo ga, Leon jaše unatrag. Gotovo svakog dana, već 3 godine, Maja u svoje slobodno vrijeme pomaže djeci s teškoćama u razvoju. Najviše radim sa djecom sa poremećajem iz autističnog spektra, a onda imamo i djece sa cerebralnom paralizom, ADHD-om i sl. Uz pomoć konja Maja razvija njihove motoričke vještine. Tegnuti naprijed, obje ruke, ajde. Za svoj rad Maja ne prima novac. Najveća plaća joj, kaže, uspjeh djece s kojom radi. Volontiram zato što me to ispunjava. Inače sam malo hiperaktivna, pa volim potrošiti svu dodatnu energiju koju imam. A sudeći po svemu što ova 20-godišnjakinja stiže, te energije je mnogo. Kako udruga za terapijsko jahanje u kojoj volontira nema dovoljno novca za sve što je potrebno, Maja uskače i u majstorske cipele. Najmanje se još bavim građevinarskim radovima, poput izgradnje rampe ili pregradnje bokseva i slično. Iako je se najčešće može sresti na imanju, ispite na edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu daje u roku, a nađe se vremena i za demonstraturu mlađim kolegama. Rasporedim kako imam faks na fakultetu, nakon toga ide volontiranje, a demonstratorstvo ću obaviti u terminima za vikend. Imam ja vremena i za društveni život. A upravo je druženje dodatna vrijednost volontiranja koje neće napustiti, kaže, ni kada se zaposli. Nadam se da će to biti neki posao vezan uz konje, jer to je velika moja ljubav, ali vidjet ćemo sve kako će donesti budućnost. A ako se dobro zaista vraća dobrim, onda nema sumnje da će budućnost Maji donijeti puno toga lijepoga.